Poštovani gledatelji, lijep pozdrav. Gledajte Potešteti ponedjeljkom emisiju. Večeras posvećujemo dvijema aktualnostima. Prije svega situaciji i reperkusijama onoga što se događa oko korona histerije koja je eto, zahvatila cijeli svijet, a središte korona pandemija u ovom trenutku je u Europi. To i tekako nas zahvaća, pa ćemo vidjeti. Nećemo razmišljati o ovome što je sad, nego onome što bi trebalo biti nakon što ovo se prođe. Isto tako prokomentirat ćemo i upravo ili netom završene izbore za predsjednika, odnosno predsjedništvo Hrvatske demokratske zajednice. Meni čast i zadovoljstvo večeras u studiju pozdraviti moju dragu gošću, gospođu Mariju Boban. Ja vam želim dobro večer i dobrodošli ovdje kod nas u studiju. Dobro večer i hvala na pozivu. Na samom početku idemo krenuti na prvičnu verziju. Krenut ćemo prvo od izbora u HDZ-u. Andrej Plenković, evo, prema podacima s kojima raspolažemo, 80% ljudi u HDZ-u je glasovalo za Andreja Plenkovića. Kako komentirate taj rezultat izbora i, dakle, prije svega što se Andreja Plenkovića tiče, i je li tu bilo ikakvih iznenađenja? Evo, usudim se reći, meni osobno nije bilo iznenađenje, jer u pravilu gospodin Andrej Plenković uživa povjerenje ne samo biračkog tijela HDZ-a, već i šire javnosti, upravo zbog rada hrvatske vlade. Ja bih voljela reći da jako je jednostavno prokomentirati već kod poziva Odvažno za Hrvatsku jako dobro odabrano i odabrano na način da ukaže na nastavak rada. S druge strane, imamo opciju za promjene. Ja bih se usudila reći zašto mijenjati nešto kad nešto radite dobro. Znači, kad je stranka na vlasti, kada imate nekog ko pokazuje uspjeh u radu, a evo, najavili ste i temu koronavirusa, hrvatska vlada se izuzetno dobro snašla. Tim ljudi, ministar Božinović, ministar Beroš, nose se sa situacijom čak bolje nego mnoge druge europske države. I vidimo da su u potpunosti zavladali prostorom. Odluka o donošenju regulacije cijena, znači samo je na tragu svih onih uspješnih dosadašnjih poteza koje su, evo, Andreju Plenkoviću donijele nastavak vođenja HDZ-a. Kada govorimo o pobjedi Andreja Plenkovića, na neki način neki od komentatora političkih su primijetili da zapravo izazivač koji je, a to je u ovom slučaju Miro Kovač, zapravo nije imao što ponuditi drugačije od Plenkovića, jer zapravo dolazi iz iste branše, a to je vanjska politika. Čak neki komentatori smatraju da je Plenković izazivač po nekom njihovom teoretskom mišljenju trebao biti osoba koja se apsolutno bavi nekim ili ima suprotnu nekakvu političku agendu nego Plenković. U ovom slučaju radi se zaista o dva čovjeka kojima je vanjska politika njihov kredo, njihov modus vivendi. Složila bih se s vama i ne bih nikako umanjivala, naravno, i životopis gospodina Mira Kovača, koji je uistinu na razini. Što se tiče takvog jednog profila, tu ste u pravu, jer i na predsjedničkim izborima se takve stvari pokazuju iz godine u godinu, znači već iz izbora, da uvijek glasačko tijelo želi možda i nešto novo. Međutim, ako nešto radite dobro, nemate što ponuditi, osim ukoliko kritizirate, onda to biračko tijelo shvaća upravo suprotno. Nadalje, ja bih rekla da su možda i bili svjesni da nitko od opcije za promjene ne može, znači, na neki način oduzeti mjesto predsjednika gospodinu Andreju Plenkoviću, tako da kandidati su se vjerojatno izabrali oni koji su željeli. Međutim, vjerujem da je njima najveće iznenađenje opcije za promjene upravo bilo što nisu izabrani potpredsjednici ili zamjenik, čemu su pridavali puno više šanse, i mislim da je gospodin Miro Kovač dobio podršku koja je bila, evo, i van mojih očekivanja, moram reći, i ankete su... Pa čak i nekih anketa koji su mu davali po 16%, on je zapravo završio na 20%, što znači da je čak i pojačano s obzirom na ankete. Tako je, znači nismo očekivali, evo ja osobno nisam očekivala pobjedu, niti su ankete mu davale prednost, i usudila bih se reći njihovo sučeljavanje nije ponudilo njemu šansu nikakvu da ide u prednost. Pozivali su se na Istanbulsku konvenciju, pozivali su se na stvari koje, evo, to su nekakvi kuloari i rasprave. A međutim, što vi nudite dalje? To ste dobro rekli. Znači, u pravilu vi uvijek morate razmišljati unaprijed. Znači, oni su raspravljali o takozvanim pogreškama.
nisu to pogreške. Znači, to su bili potezi koje je netko suvereno vukao i komentar u smislu da su raskinuli koaliciju s Mostom, odnosno da je samo inicijativno predsjednik raskinuo koaliciju s Mostom bez da je pitao predsjedništvo HDZ-a. Ja bih se usudila reći da je to bio najbolji potez, prvi potez gospodina Andreja Plenkovića, kada je samo inicijativno rekao jednostavno napišite rješenje svojoj tadašnjoj tajnici u vladi, jer ne može netko tko je dio koalicije istupati protiv predsjednika vlade. I s tim se u potpunosti slažem. To je jedan liderski nastup. Tako da sve ono što je ukazano bilo u tom sučeljavanju gospodinu Miru Kovaču nije ponudilo prednost. Očekujete li od starog novog predsjednika HDZ-a inkluzivnost kao što je on i politički inkluzivan, a to je da je zapravo zadrži na neki način i pozove ljude oko Mira Kovača i samog Mira Kovača da i dalje ostanu uz HDZ i politiku, ovu sadašnju politiku HDZ-a, znači jednog desnog centrizma. I što mislite, kako bi oni zapravo trebali u ovoj situaciji reagirati nadalje? Dakle, kakvi će ti odnosi iza ovoga biti u stranci? Vjerujem da je snaga Andreja Plenkovića upravo u tom pozivanju da se ide zajedno. On nije isključivao, rekao je samo odvažno. I uvijek se govorilo zajedno i uvijek je u svojim nekakvim nastupima pozivao one koji ga, kako je rekao, ubacuju u petu, a oni mu dižu ručnu kočnicu ili ga vraćaju natrag. Znači, on je u rikvec, da. Znači, apsolutno, on nije taj koji je tražio bilo kakve promjene. Znači, on je pozivao, da pače, većina ljudi je bila uključena u jednom trenutku kao uži dio tima. Međutim, uvijek postoje ambicije i to je sasvim u redu. Znači, kad su izbori, da se neko kandidira. Ali, kad izbori završe, to je onaj ključni dio, znači, tada se nastavlja raditi. Jer parlamentarni izbori su vam praktično iza ugla. Međutim, ja bih podsjetila da izbori još nisu gotovi. Znači, još imamo izbore na županijskim, gradskim, općinskim razinama. Nije nebitno tko preuzima sve razine. Jer vi imate 20 županija, grad Zagreb. Županijski predsjednici su vam sastavni dio središnjeg odbora HDZ-a i imaju izuzetnu snagu. Jer oni su ti koji u skladu s predsjedništvom u pravilu dobijaju izbore na terenu. Mislite li da bi moglo, što se tiče sastava, novog sastava glavnog odbora, doći do nekih promjena, odnosno do iznenađenja, ili će u ovom valu sada zapravo se taj val na neki način prenijeti na županijske, gradske, općinske organizacije i na neki način zapravo Plenković dobiti čistiju situaciju sa manje, ajmo reći uvjetno, neposlušnika ili nekih koji ne misle kao on što se tiče samog terena, koji se kasnije reflektira i na glavni odbor. Mislim da je već izvjesno kako će izgledati takav rezultat, makar evo, nikad nećemo reći da je utakmica gotova dok se ne svira kraj, ali su se većinom izjasnili. Tako da već u svim županijama i gradskim odborima znamo tko su dijelovi tima Andreja Plenkovića, a tko ne. Ponajprije bih rekla da nije Andrej Plenković prvi radio timove. Znači, to bih podsjetila, nego je, dakle, njegov tim nastao nakon što se druga opcija odlučila za imenovanja timova i kandidatura. Jer običajno pravo je nalagalo ranije da se kandidiraju ljudi za potpredsjednike, zamjenike i tako dalje. Tako da uvijek vam se mijenja, jer ovo su bili prvi izbori koji su bili, evo i test za HDZ, jedan član, jedan glas, koji su prošli u izuzetnom redu sa minimalnim pogreškama i evo u svjetlu koronavirusa. Znači, što nije baš uobičajena situacija. Kako komentirate nove potpredsjednike i novog zamjenika predsjednika Hrvatske demokratske zajednice? Radi se o Tomi Medvedu. Tomu Medvedu na neki način se u javnosti doživljava kao kompromis prema toj desnoj opciji unutar samog HDZ-a. Tomo Medved je imao vrlo jasnu poruku već jutros. Rekao je mi nismo slavili jer slavlje je bilo zaista, mogu slobodno reći, vrlo skromno jer je situacija takva da ovo nije vrijeme kada se treba slaviti pompozno. Nastavljamo dalje s radom. Kako dakle komentirate Tomu Medveda na poziciji zamjenika i nove potpredsjednike? Izuzetno dobro postavljen tim kojim je dakle pronađena ona jedna ravnoteža koja opisuje HDZ. Ako gledate zamjenika, znači neko ko je simbol, znači borbe, Domovinskog rata, znači dokazani ministar u vladi. I s druge strane imate gradonačelnika Vukovara koji također za Vukovar predstavlja temelj
grada. Ne bih rekla da gospodin Penava nema političku budućnost, da pače voditi takav jedan grad, jer Vukovar je simbol cijele Hrvatske, cijelog Domovinskog rata. Kad dobijete takvu snagu, znači to njemu pretpostavlja. Međutim, u suprotstavljenom odnosu sa gospodinom Medvedom, sami birači HDZ-a su rekli, tako da evo, pohvale kod izbora zamjenika. Nadalje, za potpredsjednike, gospođa Zdravka Bušić, koju ne treba predstavljati, isto tako ministar u vladi koji je već nekoliko, tako je, mandata ministar koji, evo, vodi uspješno ministarstvo, i gospodin Anušić. Dakle, što je rekao je župan Osječko-baranjski, koji, evo, dobio je izbore. Dugo je Osječko-baranjska županija se borila, evo, i grad Osijek, nezavisni kandidati redom. Tako da, isto tako ima životopis iz Domovinskog rata. Znači, prepoznati ljudi. Nadalje, kad pričamo o izboru potpredsjednika, meni je iznenađenje bilo, evo, tu je uvijek bilo neizvjesno, jer i ostali iz drugog tipa tima opcije za promjene nisu nepoznati biračkom tijelu HDZ-a. Dapače, mislim da je veće iznenađenje bilo njima. Jednom, evo, prije 4 godine sada već, gospodin Andrej Plenković je bio gost predavač na mom predavanju, bili su izbori za predsjednika HDZ-a Karamarka, koji je bio jednoglasno izabran. I pitali su ga mediji, mislim da je već na jednom dalmatinskom mediju još uvijek dostupan intervju, da ne imenom nećemo reklamirati, pitali su ga zašto se niste kandidirali za predsjednika HDZ-a. Jer već tad smo imali onu situaciju relativni pobjednik i tako dalje. Vjerujem da bi i tada već imao šansu, jer je tad gospodin Andrej Plenković javno na Saboru kritizirao, ako se sjećate, tadašnjeg predsjednika bez sustezanja, ali se nije kandidirao. Rekao je da nije vrijeme za kandidaturu kad je stranka na vlasti. Znači, sam je bio svjestan ove situacije, možda bi mu se dogodilo slično ili isto, znači nije riskirao. Nadalje, običaj u EPP-u je takav, znači u evropskom nekakvom dijelu, ali vam i snaga kad ste uspješni ono što radite, već daje informaciju da kad idete u tom trenutku koristiti takav aspekt, već daje kapital predsjedniku koji je dokazan, ne samo u HDZ-u, nego u široj javnosti. Da, očito je da HDZ zapravo, dobro, s obzirom na rezultat, očito da HDZ šalje, dakle, baznu poruku, a to je da je zadovoljan sa kursom koji vodi Andrej Plenković i njegova, dakle, ljudi oko njega. Ja bih zapravo sada možda prešao i na komentar ljudi, možda malo konkretni komentar ljudi koji su na neki način izborni gubitnici u ovom ciklusu. Tu se kristalizira jedno ime koje se često provlači kao jedna siva eminencija u HDZ-u kad je u pitanju popularnost. To je prije svega Davor Stier, Ivo Stier. On dobiva tu negdje oko 10%, koliko mi se čini. On je zapravo jedini od ovih kandidata Kovačević koji je prešao 10%. Kako komentirate njegov, sad neko će reći uspjeh, neko neuspjeh, ali zapravo taj broj glasova koji nije bio dostatan da bi postao potpredsjednik? Ja bih podsjetila da HDZ uvijek će imati prostora za ljude kao što je Davor Ivo Stier. On predstavlja ime u HDZ-u i uvijek će ga predstavljati. Najprije govorimo o nekom koji je bio zastupnik u Europskom parlamentu, sudjelovao je u procesu pristupanja Europske unije, Hrvatske Europske unije. Znači imamo jedan cijeli dio gdje on radi. Bivši ministar vanjskih poslova, bliski suradnik Andreja Plenkovića. Tako je, i on je u pravilu bio dio užeg tima Andreja Plenkovića kada je prvi put su išli parlamentarni izbori. Međutim, ambicije su uvijek tu da budete prvi ili da budete potpredsjednik. Znači, legitimno. Politika je takva da uvijek imate ambiciju koju želite ostvariti, naravno imate svoj interes. Isto tako, bilo je tu još imena koji također aktivno su bili dio HDZ-a ili kao ministri ili kao uži dijelovi ili potpredsjednici Sabora. Još uvijek su to u ovom trenutku i saborski zastupnici. Tako da ne možete zamisliti da oni sad nisu dio HDZ-a. Kad i dalje aktivno kreiraju HDZ-u politiku, ono što bih njima preporučila, jer znam da gospodin Andrej Plenković po svom nekakvom habitusu nije osoba koja će bilo koga isključiti. Dapače, cijelo vrijeme ovog mandata, oni su se suprotstavljali ranije i glasali su protiv nekih odluka javno. Sjetimo se Istanbulske konvencije, znači javno glasaju protiv odluke predsjedništva. Ako je predsjedništvo donijelo odluku, znači to je najviše tijelo HDZ-a. Međutim, u politici ne moramo svi imati ista mišljenja. Dapače,
različitost na neki način vam daje snagu. Međutim, ono što je jedino opasno su parlamentarni izbori, gdje u pravilu ljude motivirate da glasaju protiv. To je pogrešan. Dakle, dobro, potes. U ovom trenutku Andrej Plenković zapravo sebi na neki način osigurao jednu sigurnost svoju unutarnju, dakle unutarnjeg mehanizma pred izbore, jer ako ćemo biti realni, mislim, svaka stranka na ovom svijetu je centralizirana, pa je tako i HDZ, ipak su u njega i škare i sukno, drugim riječima, on je taj koji piše i potpisuje izborne liste, bez obzira što se svi kunu da lokalne organizacije odlučuje, tako da je bla, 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 truč, što bi rekli. Uvijek prijedlozi dolaze od lokalne organizacije. Da, ali zapravo niko ne vjeruje da će lokalne... Ali morate biti na listi kada se lokalna organizacija predloži. Znači, ipak je to. Predsjednik taj koji nakraju potpiše listu ili je ne potpiše. Dakle, je li zapravo u ovom trenutku Andrej Plenković sebi osigurao tu jednu situaciju da može, da može biti komodan u formiranju lista ili treba ipak čekati izbore na županijskim i gradskim razinama? Ja ne bih rekla da su samo liste relevantne, jer kod nas još nemate preferencijalne glasove u tom smislu pa ćete posložiti. Bitno je da imate teren i ljude, odnosno da imate kontakt i da imate povjerenje ljudi na terenu, a to je on dokazao. Znači dokazao je su, jer sada nisu glasali zaslanici kao ranije. Podsjetila bi gledatelje kako je to ranije izgledalo, da ne bi bilo nejasnoća. Znači, lokalne razine bi najprije izabrale svoje članove gradskih odbora i odvojeno, naravno, izaslanike za Zagreb. I onda bi dolazili u Zagreb i u Zagrebu bio izbor. Sada je svaki član imao svoje pravo na organiziranim biračkim mjestima zaokružiti predsjednike, potpredsjednike i zamjenike predsjednika. Znači, ovo je već velika stvar. Znači, vi imate kontakt sa svojim biračima i terenom, što su njemu iz druge opcije najviše zamjerali, da je iz Brisela, da nema kontakt, da ga ne priznaje možda biračko tijelo HDZ-a, s ovim jasno dokazuje da ima prednost. I da ne bismo zaboravili malo prije o maškom gospodina Branka Bačića, koji je bio također dio tima, osoba koja je prisutna i kao predsjednik županijskog, znači, odbora godinama prisutan u našoj izbornoj jedinici, upravo našoj. U 10. izbornoj jedinici. Tako, 10. izbornoj jedinici. Tako da, kad gledate takav omjer snaga, znači da ste apsolutno okupili tim ljudi. Dok su mu, recimo, na izborima za Europski parlament zamjerali da ima premladu listu. Znači, gledajte, kad stavite iskusne ljude, onda imate zamjerku da vam fali mlađih. Pa je li vam fali žena, je li vam fali... Znači, ne možete vi udovoljiti mišljenju javnosti. Jako je bitno prepoznati puls birača HDZ-a, jer oni glasaju. Ne šira javnost, ne politički analitičari, nego oni koji su članovi. Realno, oni koji imaju člansku iskaznicu prepoznaju ga kao predsjednika HDZ-a. I zapravo sad finalno dolazimo do najintrigantnije osobe cijele priče. Dakle, osobe za koje se navodno u javnosti govorilo, i navodno u nekim krugovima HDZ-a, da je strah i trepet, da kad on pogleda nekog da se taj ono smrzne, koliku moć ima u stranci. Malo prije ste spomenuli teren, on je važan za kralja terena koji donosi na terenu pobjede i tako dalje. To je čovjek koji je u ovom trenutku stvarno neslavno prošao na izborima. To je Milijan Brkić. Kakva je njegova politička budućnost? Praktično svi mediji danas javljaju da je on politički mrtvac i da od njega u budućnosti više nema ništa. Je li tome tako i kako vi se progledate na to? Dakle, gospodin Milijan Brkić je imao uspješne kampanje. Obavljao je časno svoju funkciju glavnog tajnika stranke, zatim potpredsjednika. U ovom trenutku je potpredsjednik Sabora. Naravno, o njemu samom ovisi kako će izgledati njegova budućnost u HDZ-u. Ukoliko nastavi biti dio tima, jer ne možete ignorirati mjesto potpredsjednika Sabora. Dapače, i aktivni dio HDZ-a, niti ignorirati ljude koji su glasali za njega. Međutim, oni su kroz opciju za promjene nametnuli tezu da su promjene potrebne. Da li su bile potrebne? Samo biračko tijelo im je dalo odgovor, nisu. On je dao izjavu već sinoć prije samih rezultata da sutra je novi dan, citiram, od trenutka kad se proglase pobjednici, opet se vraćamo na staro. Vidjet ćemo koliko će se on sam toga zapravo držati. Međutim, koliko će Plenković odgovarati i dalje jaka njegova pozicija i hoće li na neki način ga Plenković sada zapravo imati jedan prostor da mu kaže, slušaj, izbori su rekli svoje, nije ti tu više mjesto da budeš. Ili nisi više toliko moćan da možeš na neki način parirati u javnosti nekim mojim izjavama, tezama. Ja bih podsjetila da se politika brzo mijenja. Tako da ne možete ignorirati nikoga koji ima podršku
u glasovima birača HDZ-a, niti bih to preporučila. Znači, uvijek dajete snagu onima koji su dio vašeg tima, užeg tima. Međutim, dajete, naravno, određene pozicije u HDZ-u, jer svi oni zajednički mogu nastupiti na parlamentarnim izborima. Teške riječi se, evo, nažalost, su ušli u javni prostor sa jedne strane, jer gospodin Plenković je neprestano upozoravao i dio tima njegovih ministara, jer nisu u poziciji da, kad ste vi dio vlasti, da ulazite na takve teme. Znači, oni su se suzdržavali. Zašto? Jer napravite neopisivu štetu. Dobiva, kad se raspravljate u HDZ-u, dobivaju suprotne stranke i suprotne strane. Tako da, s jedne strane zamjerali su mu upravo tu inkluzivnost. Znači, upravo, oni kažu, orijentiranost lijevo. Ne orijentiranost lijevo, nego morate uvažiti da nemaju svi ista mišljenja. Upravo riječ manjina vam znači da postoji sad, usudim se reći, manjina u HDZ-u koja smatra da trebaju biti promjene. Naravno, on će njima ostaviti pozicije koje imaju u ovom trenutku, a parlamentarni izbori, ne bih rekla sada da će se mijenjati stvari, nego na parlamentarnim izborima će, sami ste rekli, kroz kreiranje lista i timova, gospodin Plenković vidjeti tko je dio njegovog tima i na koga on može računati u mandatu nove vlade. Ali svejedno čekat ćemo evo, izbore za županijske i za gradske organizacije. Županijske, kao što smo rekli, jako su interesantni. Zbog toga što se od njih formira glavni odbor stranke, to je isto tako vrlo važno i vrlo utjecajno tijelo. Na kraju, ove su izbori unutar stranački, bar u ovoj fazi, donijeli nekoliko činjenica za HDZ, a činjenica je da zapravo HDZ po prvi put izlazi na izbore po sistemu jedan član, jedan glas. I iz toga zapravo dolazimo do jedne druge situacije, a to je zapravo koliko u ovom trenutku aktivnih članova u HDZ-u. Cijelo vrijeme se govori o 200, 220, 250 tisuća. Na kraju, koliko mi se čini, nekih 60 tisuća ljudi je jučer izašlo na izbore. Je li tome tako? Je li to zapravo realna cifra onoga što bi danas mogao ili trebao ili je HDZ? Mislim da je i koronavirus učinio svoje. Pazite, strah od javnih okupljanja, iako evo, u stranci su poduzeli sve što su mogli. Više biračkih mjesta, dezinfekcija, vlastita kemijska, ako se dobro sjećam. Znači, imali ste razne preporuke, ali dosta ljudi jednostavno uslijed prevencije i neokupljanja je odlučilo ne izaći na izbore. Tako da ne možemo reći da je da na sve izbore, sami znate kad su nacionalni izbori, koliko je biračko tijelo da pristupe svi. Apsolutno ne. Znači, ista vam je stvar i u HDZ-u. Druga stvar koju bih rekla jest da je odaziv svakako statistički značajan. Tako da ne govorimo o maloj izlaznosti, govorimo o velikoj izlaznosti, a nadalje koliko ljudi bi možda došlo da se organiziralo fizički, kako su prije navikli. Znači, to su ranije bili skupovi, a ne od 7 do 7. Tako da ljudi vole doći na skupštine gdje je, recimo, uvijek bilo u hotelu Radisson, recimo, u našoj županiji. I onda imate najprije izbore na županijskoj i gradskoj razini. Neki su vam čak i više tad zainteresirani, po Kotarevima i tako dalje. Tako da idemo na neku ukupnu zbrojku. Voljela bih vidjeti sad kad se pristupi svim izborima, županijskim, gradskim, i općinskim razinama, naravno i kroz mjesne odbore koji su sad upravo u tijeku, da onda vidimo kolika je brojka članstva. Mislim da bi to bilo relevantnije. Hoće li izbori na tim razinama kasniti s obzirom na ovu situaciju? Kako je vaše, je li imate informacije i kakve? Gledajte, ono što je najgore iz dana u dan, mi ne znamo što će biti sutra. Da. Tako da ukoliko dođe do karantena ili do izolacije, naravno da će se izbori logično odgoditi. Međutim, u ovoj situaciji je pohvalno da nije došlo do odgode. Jer to bi se moglo smatrati kao da neko koji je na nacionalnoj razini zapravo utječe na rezultat izbora. Tako da kad imate jedan član i jedan glas na takav način, bilo je nužno da se oni provedu jer su tako i najavljeni. Eto ga, možemo dakle zaključiti da je Andrej Plenković ovu pobjedu odnio na način da je dao svima do znanja da iza njega stoji stranka, svojim rezultatom je dao brojem glasova, išao je jedan član, jedan glas, dakle ponište se one koji su prethodno govorili da je došao na čelo stranke opstruirano. Mi ćemo se malo sada odmoriti. Pa ćemo pozvati naše poštovane gledatelje da se svi zajedno malo odmorimo i nastavljamo dalje s temom svih tema ovih dana, a to je koronavirus. Ostanite uz nas.
za najljepše zajedničke trenutke. Protkane osmjesima, srećom, pažnjom i ljubavlju. Kuhinje Ambijenta. Kroz život zajedno. Restoran Gašpić pruža sve vrste ugostiteljskih usluga, od organizacije krštenja, pričesti, krizme, rođendana i maturalnih večeri. Posebna ponuda restorana je organizacija vjenčanja u sali do 200 osoba. Tu su i u organizaciji raznih seminara i prezentacija, isto tako dolaze i u vaše domove i poslovne prostore, te organiziraju catering i sve druge vrste ugostiteljskih usluga. Dođite u restoran Gašpić i uvjerite se. Ključ Ekspert, Kralja Zvonimira 103. Najmodernija specijalizirana radnja za izradu ključeva za stan, sef, potom za automobile, motocikle, brodove, autobuse, kamione, te specijalne i kodirane ključeve. Ključ Ekspert, izrada ključa prema bravi, adaptacija brave prema ključu, prodaja brava, kvaka, lokota, sustava master, više brava na isti ključ. Tako je lako sniziti cijene. U Pevexu potraži usisivač Electrolux 1399, Android TV TCL 1499, plafonjera 499,90. Da, dobro ste čuli, Pevex je postao Pevex! Poštovani gledatelji, gledate emisiju Potešljat ponedjeljkom. Marija Boban, naša večerašnja gošća, koja govori o aktualnoj situaciji, kako o izborima u HDZ-u netom završenima, tako i kada je u pitanju ova korona histerija, korona kriza, pandemija koronavirusa u svijetu. Mi smo malo prije, dok smo analizirali HDZ, vi ste zapravo rekli jednu stvar s kojim se ja mogu s vama složiti, a to je da je u ovom trenutku i vlada, odnosno određeni ministri u vladi, prije svega to se odnosi na ministra Beroša, da se zapravo jako dobro ponašaju u ovoj cijeloj krizi. Doktor Beroš stvarno fantastično to u ovom trenutku hendla, ali ništa loše nije ni ministar unutarnjih poslova Božinović. Plenković kao koordinator cijele situacije i stvarno čovjek koji je uključen u sve to skupa. Ali, sad dolazimo na ono ali. Dakle, zdravlje nam je na prvom mjestu i to je neosporno. Ali na drugom mjestu, odmah do zdravlja, pola stepenice ispod su računi koji nas stižu. Dakle, u ovom trenutku se očekuje i narod, vjerojatno već sutra, preko sutra, očekuje snažne reakcije vlade prije svega i resornih ministara kada je u pitanju prije svega poduzetništvo, financije i tako dalje. Dakle, zdravlje da, ali u ovom trenutku pogotovo turistički sektor je u gigantskom problemu i gigantskom strahu. I naravno, ovaj medeni mjesec vladom mogu bi se srušiti u roku 2-3 dana ako ti potezi vlade ne budu onakvi kako zapravo sektori gospodarstva očekuju. Kako vi na to gledate i što očekujete, kako će vlada reagirati narednih dana? Sukladno najavi, set novih zakonskih mjera. Više nego potrebno, evo, i očekivano. I nadalje, sama odluka vlade na tom tragu je da sve cijene budu ograničene upravo na cijene 31.1. kad se smatra da je nastupio koronavirus, odnosno COVID-19, kako evo, skraćeno se on naziva. Nadalje, svi pozivaju, jer pazite, trpe štetu, naravno. Ne možete osigurati u frizerskom salonu, kozmetičkom salonu da imate odstup 2, 3, čak kažu 4,5 metra po novom. Naravno, dijeljenje javnih prostora, javni prijevoz. Većinom su to privatni sektor. Nadalje, imam dojam da cjelokupna kugla zemaljska staje, ne Hrvatska. Apsolutno sve staje. Da li je to jedan test? To je jedan test neviđeni. Znači, niti jedna vlada ranije svjetska se nije susrela sa ovim. Da li to nama znači već i ulaz u novu krizu? Jer pitanje je, tamo smo imali rast BDP-a, najavljivan porast u sljedeće 2 godine. Imamo takav jedan izazov koji nema recepta koji možete reći, jer je ovo situacija koju svijet prije nije
predvidio. Vi imate prijevoz roba i kaže se, to je službena verzija, da imamo zalihe za 30 dana. Međutim, niko ne može sa sigurnošću reći koliko će to trajati. Ono što bih upozorila građane, o nama ovisi. O našoj samodisciplini, o nama samima, da ukoliko smo izloženi zarazi ili primijetimo simptome, automatski dođemo, odnosno do telefona nazovemo liječnika i krenemo u samoizolaciju dok se ne dođe do određenog aspekta da bismo mogli procijeniti, uzimamo uputnicu, vadimo krv i idemo u karantenu. Što je problem? Da imamo 7000 ljudi, ako sam dobro shvatila, koji su u ovom trenutku u nekom obliku izolacije ili u Splitu imamo karantenu. Da li se ljudi sami pridržavaju? Kazne, evo to bih pohvalila, koje je donio ministar Božinović, odnosno Hrvatska vlada, odnosno mogućnost prijave takvih kršenja, u pravilu su nužne, jer ukoliko mi provodimo samoizolaciju, znači smanjujemo kontakti, smanjujemo širenje virusa, odnosno onemogućujemo da se on širi na šire mase. Jer strah osnovni, evo Splićana, naše županije i svi koji se bave turizmom je turistička sezona, koja već sad bilježi velike gubitke, pogotovo u Istri, koja u ovom trenutku uvijek imala prepune hotele već oko Uskrsa. Znači, to je sad mjesec dana prognoze. Pitanje je, evo Airbnb, Booking, ne znam koliko pratite, su poslali obavijesti besplatnog otkaza svega do nekakvih sredine četvrtog mjeseca, bez ikakvih, naravno, oštećenja. Penalo, tako je, za svoje korisnike. I to je nekakvi, sama činjenica govori, pregled ukoliko se uspijemo nositi. Nekakvih mjesec dana. Sad je pitanje što će biti dalje. Činjenica je da Katolička crkva ne održava mise, papa je u izolaciji, ne dajemo mir jedni drugima na misi, znači na ruku se pričešćujemo, a izgledno je da će biti dakle obustavljene i mise i na Veliki petak i na Cvjetnicu i na Uskrs. Gospođo Boban, jesmo li mi zapravo u... Sad govorimo o svijetu kao takvom. Dakle, je li svijet u ovom trenutku u biološkom ratu? Znači, je li ova pandemija zapravo na neki način jedno stanje koje nalikuje ratu? Vidimo u susjedstvu da se vojska angažira. Vidimo s druge strane i ponašanja određenih skupina na svjetskoj razini koje su u najmanju ruku neprimjerene. Pogledajmo samo najvećeg agitatora iz Rusije, dakle agenciju Sputnik, koja je zapravo prva krenula sa stvaranjem histerije, panike i fake newsa za vrijeme kineske krize. Taj fake news sada se praktično pojavljuje svugdje. Pa evo konačno do recentnog događaja u Hrvatskoj, gdje čim je počela je škola, hakeri su je oborili. Što je zapravo na neki način se može smatrati u nekakvom, ajmo reći, jednoj verziji i kao napad na samu državu, na sustav funkcioniranja države. Na kritičnu infrastrukturu, rekli bismo. Na infrastrukturu. Kako zapravo se nositi s tim stanjem? Je li to zapravo na neki način ipak jedno stanje jedne situacije koja ima i elemente ratnog stanja? Dakle, ovaj put govorimo o biološkom ratu, dakle nekakvih ratu čovječanstva protiv virusa. Ako bih to nazvala stručnim terminom, evo kako sam nositeljica kolegija sustavi nacionalne sigurnosti već 10 godina na forenzici, ono što ste naveli je zapravo informacijsko ratovanje. Znači fake news, odnosno plasiranje lažnih informacija, odnosno dezinformacija, informacijski prostor vam je dio kibernetičkog rata, odnosno informacijskog ratovanja. Ono što bih rekla, biološki ratovi, pandemije, virusi su dio ugroza, sigurnosne ugroza nacionalne sigurnosti i samim time za sve reakcije vidjeli ste reagira nacionalni krizni stožer. Županijski postoje, međutim glavne odluke se uvijek donose centralizirano. Vjerujem da je to Hrvatska vlada i prepoznala. Upravo to zato tako i funkcionira. Međutim, najveći cilj Sputnika i sličnih evo, ratovanja putem informacijskog prostora je stvaranje panike. Zato pozivam svih da u pravilu ne nasjedaju, ne podliježu napadajima bilo kakvih vrsta panike, nego isključivo informiranjem. I evo opet pohvaljujem krizni stožer. Ne moramo ih opet pojedinačno nabrajati. Kažem, u istinu njihov priseban pristup, informiranje u redovitim vremenskim intervalima, sve ono što jedna iskusna država može napraviti u borbi protiv takvog fake newsa. Biološka oružja su
nastala i u ranijim ratovima. Imali smo i u Prvom i u Drugom svjetskom ratu. Ne možemo govorimo reći da su oni novi. Prvom stoljeću. Tako je. Dakle, ovo je prvi stvarno, ako možemo reći, tako jedna je situacija u kojoj možemo govoriti čak i o tom obliku u 21. stoljeću. Ali ovdje se zapravo događa niz fenomena koji su i ekonomski, spomenuli smo ekonomsku pozadinu, prije svega zdravstvenu pozadinu i tako dalje, ali se vjerojatno događa i politički fenomen gdje ćemo vrijeme na neki način mjeriti prije i poslije korona krize. Do jučer smo imali jednu opću globalnu sliku politike, odnosno poimanje politike gdje je globalizam kao takva predominantna politika koja ništa nije ravno i koja je zapravo nešto što je politika sadašnjosti i budućnosti, da bi odjedanput se sve te ideje o tom globalizmu survale na činjenicu da je svaka država, pogotovo one koje su veliki zagovaratelji globalizma, zapravo zatvorila čvrsto svoje granice i izvela vojsku praktično na svoje granice. Dakle, svi smo se odjedanput iz nekakvih velikih zajedništava, zemalja bez granica i ne znam čega, pretvorili u granice koje su čvrsto zaključane. Ja bi podsjetila da Europska unija nije država. Znači, Europska unija je prvenstveno ekonomska organizacija. Tako da nikad Hrvatskoj nije rečeno da prepusti svoje granice ili sigurnost. Evo, na ovom istom mjestu sam sjedila u emisiji 2015. kad smo pričali o izbjegličkoj krizi. Opet je Hrvatska bila ta koja se sama nosila, ako se sjećate. Znači, mi smo donijeli mjere i već tad mislim da smo naučili lekciju. Tako da sad je samo ponavljamo, sama država, hrvatska vlada može odlučiti za sebe. Odnosno, uči na tuđim pogreškama. Mi učimo na pogreškama, nažalost, Italije, koja nije ozbiljno shvatila krizu u kojoj se našla. Imamo posljedice koje su, evo, usudim se reći, katastrofalne. A to je jedna iskusna demokratska država sa jednim puno većim državnim stažom. Mi se ne možemo niti usporediti s time. Međutim, da, očito zdravstveni sustav i sustav nacionalne civilne zaštite možda nije na takvom nivou. Ja bih se usudila, pa evo, svijesti, da ne zaboravimo pohvaliti i dati podršku svim zdravstvenim djelatnicima Republike Hrvatske. Na čelu sa liječnicima koje vode, ne bih sad poimence, jer ne možemo nabrojiti jednog. Znači, uvijek su oni sve tim, tako, jer oni su svi koji su na prvoj liniji obrane. I liječnici, i medicinske sestre, svi oni koji rade patronažu, dakle, hitnu medicinu. Dobro, ali ovo vas hoću pitati. Kako će se zapravo u budućnosti gledati na tu globalnost, na taj globalizam? Hoćemo li zaista u budućnosti biti oprezni kad govorimo pa idemo formirati Evropu bez granica, granice nam nisu potrebne, la la la, šta je to, samo jedan kamen, preskočimo i tako dalje. Uvijek je bilo samo tržišno. Znači, to bih podsjetila. To je Digital Single Market strategija, odnosno strategija jedinstvenog digitalnog tržišta, znači jedinstvenog protoka roba i usluga, znači izlazak iz carinskog područja, to je Schengen, ali je uvijek sigurnost ta koja je temelj na način da svaka država ima vojsku. I podsjetila bi koliko je packi dobio ministar Krstičević kad je govorio o nabavci aviona, našoj snažnoj vojsci, kada je dao posebnu snagu, čemu upravo zbog ovoga. Međutim, iza Drugog svjetskog rata nastaju prve međunarodne organizacije, te tad jača, evo, UN na neki način, NATO i tako dalje. Jako je bitno biti dio njih, jer time stičete snagu, ne nužno granicama, nego članstvom u međunarodnim organizacijama koje su i nastale s ciljem da se ne ponove ratovi kakve smo tada poznavali. Ali internet kao globalna mreža, to bih podsjetila, otvara novi prostor. Evo, informacijski prostor za fake news, jer ljudi su zatvoreni u svojim domovima, ali su dostupni. Znači, vi ste dostupni 24 sata i vama mediji javljaju iz minute u minutu. Nema potrebe da čekamo. Znači, niste ispred televizije, vama dolaze obavijesti. Meni i vama u trenutku na mobitel možemo pratiti što kaže krizni stožer, koje su pojedine novosti. Znači, napad na, evo, mrežu nije iznenađenje. Kibernetička sigurnost je ključna. Dapače, nisu oni napravili ništa što im bi naštetili, osim DOS napad je denial of service. Znači, onemogućite pristup određenom sadržaju. Nisu mijenjali, nisu ušli u sustav, ali su odsjekli dio sustava. I to je kritična nacionalna infrastruktura. I ne bih rekla da je to samo hakerski napad, nego napad koji možda je bio, evo,
čisto, znate da hakeri su oni koji vam rade to iz koristi ili iz nekog izazova, postoji niz vrsta profila, ali treba biti kažnjiv i to na najvišoj razini. Kao što je bio napad na stranice vlade, ministarstva uprave, jer onaj ko želi privući pažnju, u ovom pogledu mora za to snositi odgovornost. Da li je on stranac, da li je on mreža, nema nacionalnosti. I time bih upozorila da, evo, ključna je medijska pismenost. Znači da ljudi se informiraju iz više izvora, odnosno relevantnih izvora. Ovdje već ulazimo u jedno područje koje se tiče i nečega što se vi sada bavite intenzivno. Govorimo o GDPR-u. Posljednjih nekoliko dana, koliko čitam na mrežama, su se pojavile određene inicijative, odgodi, primjena određenih zakonskih rješenja, zakona i tako dalje, pa su se neki javili, rekli odgodimo sada i primjenu GDPR-a, objavimo ime i prezime ljudi koji namjerno prenose zarazu, koji se ne drže karantene, koji se ne drže kućnog pritvora iako bi to htjeli, iako bi to trebali, želimo njihova imena i prezimena, ko su, što su i gdje su. Kako to komentirate? To nije samo uloga Agencije za zaštitu osobnih podataka i GDPR-a, već pravo na pristup informacijama. Znači, pravo na pristup informacijama ima načelo javnog interesa, gdje se povjerenik za informiranje, u ovom trenutku gospodin Zoran Pičuljan, može donijeti odluku da se objavi. Kako smo objavili registar poreznih obveznika? Znači, tadašnja povjerenica za informiranje, gospođa Ana Marija Musa, je donijela odluku. Naravno, ovdje govorimo o osobama koje će biti sankcionirane. To je javni podatak. Znači, mi možemo saznati taj podatak ukoliko želimo, tako je bilo i sa braniteljima. Imali ste pravo, jel tako, vidjeti i registar branitelja. Po meni je to bilo puno veće kršenje nego što bi bilo ovdje prijestupnika. Jer vi, primjerice, možete staviti inicijale ili mogu osobe objaviti i pozvati policiju. Znači, čak ne morate napraviti ni objavu, nego jednostavno pozvati policiju i ukazati, prijaviti ih imenom i prezimenom. Jer nije potrebna objava da njih javnost kažnjava. Mediji poslije mogu objaviti priču, nikome ne brani kad se vodi postupak. Znači već u postupku, ali pozivam sve građane koji u ovom trenutku znaju da osoba mora biti u samoizolaciji ili još gore karanteni, a izlazi vani, krše takav dio da ih automatski prijave. Znači ne objavljuju na društvenim mrežama, nego prijave. Jer jedna je stvar objavljivati, poticati tenzije, šerati slike, druga je stvar nešto napraviti, a to može isključivo Ministarstvo unutarnjih poslova. Naravno, oni će objaviti inicijale, a mediji poslije mogu, naravno, mediji u svrhu informiranja, mogu objaviti priče o tome. Nema zaštite identiteta kad se radi o postupku. Znači, ne bih miješala GDPR i postupanje službenih tijela. Koliko u ovom trenutku ova cijela kriza pokazuje najbolje, a koliko i najlošije možda od nas, pogledajmo situaciju. Evo, internetom kruže čak i snimke ljudi snimljenih u shopping centrima koji iznose enormne količine određenih sadržaja ili kupuju enormne količine toalet papira, ne znam, konzervi i tako dalje. Kako to komentirate, a pogotovo u svjetlu toga što i sam stožer poziva da nema razloga za paniku, ministar Marić je rekao imamo dovoljno rezervi, ne trebamo toliko grabiti. Što se to događa u nama u datom trenutku? Vjerujem da... I hoće li doći možda do masovnijih zapravo pojava takvog tipa ako dođe do velike eskalacije broja oboljelih? Ovako, na nama ovisi, opet kažem, našoj samodisciplini koliko će ovo potrajati. Rezerve, službeno se kaže 30 dana, međutim, još uvijek postoji protok roba. Roba kad ulazi u zemlju, ona stoji 14 dana u izolaciji. Vjerujem da postupak obnavljanja zaliha teče nesmetano u tom smislu. Znači, pošiljke ne smijete iz određenih zemalja, međutim, još uvijek postoji popis zemalja s kojima možete raditi automatski razmjenu. Zašto se stvaraju prazne police? Prazne police se stvaraju jer dućani ili veliki shopping centri rade po prosječnoj nabavi, koja nije ovolika. Evo, taj toalet papir, ja vjerujem da je vaš inbox kao i moj prepun raznih viceva u Dalmaciji. Mi se uvijek, naravno, smijemo sa takvim pojavama, pa onda čak sam danas dobila, evo, nadam se da se Bračani neće naljuti, kaže, a ko je rekao da Bračani nisu u pravu pa suše? Znači, u svakom slučaju, kako prepoznati iz aviona? Znači, onaj stari vic do, ne znam, satiričnih na entu razinu. Panika je samo, dakle, proizvod fake newsa. Panici nema. Panika je definicija straha koji sam po sebi nadilazi onda zdrav razum.
propaganda i opet jedan sastavni dio istog takvog dijela nasjedanja na lažne vijesti. Ovdje je jedina istina da ljudi koji su izloženi zarazi moraju ići u postupak samoizolacije kako bi spriječili dani kontakt. I to isključivo ovisi o nama. Znači, ne o predsjedniku vlade, ne o stožeru. Oni rade najbolje što mogu. Zdravstveni djelatnici su mobilizirani od jučer. Znači, rade prema trećoj fazi, znači najveći dio, ali ono što upozorava, eskalacija još uvijek nije došla. Znači, gomilanje toalet papira, bez toalet papira možemo živjeti. Međutim, bez hrane, to je puno veći problem, ne možemo. Znači, ukoliko se zaustavi protok, jer nije to problem Hrvatske, nego globalni problem. Koliko mi uvozimo u ovom trenutku, koliko izvozimo. Ja bih podsjetila da bi se mi možda trebali zapitati sa ključnim problemima što ako se isprazne zalihe hrane izvan hrvatskih granica, hoćemo li napokon se okrenuti proizvodnju u Slavoniji, koja je ravnica, koja je temelj svega, znači da stvorimo vlastitu proizvodnju, neka ovo bude izazov koji će nas podsjetiti na takve stvari. A potezi vlade ograničavanja rasta cijena, to je ključno. Znači da nema ratnog profiterstva, pod navodnike ratnog, jer ako kažemo da je informacijski rat ili kibernetički rat, evo, to je automatski proglašenje napadom na kritičnu nacionalnu infrastrukturu, što je Hrvatska radio televizija. Znači u ovom trenutku najvažnije je ostati smiren, postupati i biti samodiscipliniran. Evo, hashtag je sada najnoviji, kod nas je sve na nekim hashtagovima, ostani doma ili stoji doma, kako Dalmatinci su sad to nazvali. Znači, izbjegavajte velike prostore, izbjegavajte, dezinficirajte površine ili, evo, nešto što možda nismo smatrali da ćemo u 21. stoljeću, ali tako komentirati, perite ruke. Znači, to je recimo jedna teza. Televiziju Jadran. Gledajte to televiziju Jadran, bitno, definitivno. Za sam kraj, vi ste sveučilišna profesorica na našoj uglednoj sveučilišnoj jedinici, Pravnom fakultetu. Kako se snalazite sa ovim novim režimom studenti na daljinu? Budući da imamo više od 1000 studenata, naravno da je rektor donio odluku, a svi fakulteti su automatski prihvatili da se nastava neće izvoditi. Ja sam, moram priznati, već u petak, budući da imam samo sad nastavu na upravnom studiju na prvoj godini, objavila sve nastavne materijale. Znači, za cijeli semestar, uključujući i predavanje i vježbe, i naravno dostupna sam studentima mailom. Meni se ne mijenja ta situacija. Znači, ja sam uvijek dostupna studentima i mailom za sve stvari, ali naravno smanjili smo osobni kontakt. Jer to je prevencija, to je samo disciplina. Znači, svi studenti mogu dobiti relevantne informacije i u ovom trenutku rekla bih da mogu učiti. Znači, to je onaj dio kada, recimo, izbacimo druženje u javnim prostorima, pitaju se svi da li će se zatvoriti kafići. Vjerojatno da ta mjera, ako dođe do eskalacije, a rečeno je da nije još eskaliralo, nije došlo do lokalne transmisije virusa, to će biti sljedeća mjera. Ja se nadam da će iz toga barem proizaći položen ispiti. Evo, jedan dio aspekta da svi studenti nisu stali. Oni imaju predložene materijale, mislim da su svi moji kolege postupili isto. Da li će uzeti neki webinare ili online nastavu. Znači, svi materijali su tu, svi su prisutni, tako da neće biti štete. Ali da li ćemo održati ispitni rok redoviti u travnju, pitanje je. Evo, to sam dobila kao upit u inboxu. Mi imamo odluku koja se odnosi na sljedeća dva tjedna. I za dva tjedna kad prođu, vidjet ćemo kako dalje. Mislite li da će to trajati još dva tjedna ili će ipak taj period biti duži, bar mjesec, neki kažu dva mjeseca, evo sad su se pojavile teorije i o tri mjeseca. Kada se smanji broj zaraženih, odnosno mi još nismo prešli na lokalnu transmisiju. U nama ovisi hoćemo li. Znači, ukoliko mi spriječimo kontakte, za sad samo imamo ulaz koronavirusa putem osoba koje su došli sa skijanja ili su bili kontakti, oni koji su bliski kontakti, oni koji su bili na putovanjima. Znači, još uvijek nemamo, evo imamo prve zaražene liječnike, nažalost, jer to je nuspojava, jer su u bliskom kontaktu, ali je to sve kontrolirano širenje. Što je nekontrolirano širenje? Kada imate osobu koja krši samoizolaciju i posjećuje javne prostore i širi taj virus dalje. Jedna, dvije, tri, pet i onda vam se množi automatski. Evo, samo o nama, o samoj disciplini i nekoj poštivanju pravila ovisi kako će izgledati. I za sam kraj, zapravo spomenuli smo vladu na početku, spominjemo i sad na kraju. Rad vlade je takav da je krajnje transparentan, što je jako pozitivno. Dakle, u svakom trenutku možemo, što se kaže, znati i gdje je pojedini ministar, a pogotovo gdje je premijer.
što ipak primjećujem da u nekim zemljama i nije baš tako, što onda ostavlja zapravo prostor za razno razni fake news ili za nekakva kalkuliranja oko toga što se događa. I ja kašlim jer imam alergiju, isto što i vi. A to je ova proljetna alergija koja nas guši, nama, za nas nema straha. Mi već odrađujemo debelo ovu našu, sve procvjetalo oko nas. Eto, to mi osjećamo svake godine i to je stvarno, mi koji smo alergičari znamo jako dobro kako to izgleda. Dakle, u svakom slučaju, evo za sam kraj, možda poruka je od vas, poruka koju nama šalje Vijeće za elektronske medije, a to je pridržavajmo se uputa koje nam daju službene državni organi, ne nasjedajmo na paniku, jer oni koji najbolje o svemu znaju su upravo oni koji nas i upozoravaju da nema mjesta panici. To je zapravo državni stožer civilne zaštite na čelu s ministrima Berošem i Božinovićem, koji šalju svaki dan dva puta dnevno te poruke. Ja bih rekla da hrvatska vlada uistinu, evo, kreiranje stožera, ponavljam se malo, ali moram to ponoviti, biranjem ljudi u timu je napravila najbolje moguće u zadanim situacijama. Redovito zasjedanje vlade, gotovo dnevno, ako se ne varam. Tako je, znači, ako ne, bar telefonski. Tako je, znači, svaki dan sjednica vlada, dijeljenje informacija, poduzimanje mjera doprinosi osjećaju sigurnosti. I to je ono najvažnije. Znači, osjećaj sigurnosti građana nas graniči od panike. Tako da i mediji imaju jako važnu ulogu, ne samo Televizija Jadran, svi mediji u Republici Hrvatskoj, da prenose isključivo relevantne informacije iz relevantnih izvora, odnosno kriznog stožera. Jer prenošenje mišljenja ili nazovi stručnjaka i tako dalje. Teorija zavjere, Sputnika i ne znam tako čega. Tako je. Automatski se dižu klikovi, jer oni zarađuju, ali se naravno šteti cjelokupnoj situaciji. Ja vjerujem da je sigurnost građana svima nama na prvom mjestu. Ja vam se zahvaljujem na ovom gostovanju. Želim puno sreće i zdravlja. To uvijek kažem. Zdravlje je najbitnije. I da se vidimo, nadam se, prvom sljedećom zgodom, kada ova korona bude out, mi ćemo i dalje imati alergiju. Ona traje, sad mi je već i do kraja jeseni traje. Ali dobro. Tako je sa alergijom. Hvala vam još jedan put. Hvala vam na pozivu. Poštovani gledatelji, bilo je to još jedno izdanje emisije. Potešte ponedjeljkom ostanite uz naš program. I naravno, vidimo se idućeg tjedna u isto vrijeme. Do tada lijep pozdrav i do gledanja.